z Mojuby na nie bliže. Ideal ženske ljepote pojam je subjektivnog karaktera koji se mijenjao zajedno sa nekim modnim trendovima u zadnjih 200 godina. U 19. stoljeću žene nisu otkrivale niti jedan dio tijela izuzev lica. Obično su nosile duge krinoline koje su pokrivale ruke i noge, dok su struk isticale uskim korzetom. U 20. stoljeću trendovi ljepoti su se počeli izmenjivati iz dekade u dekadu. Obline su došle na cijenu 50. godina prošlog stoljeća zahvaljujući Marilyn Monroe, koja je nosila haljine sa naglaskom na grudi i bokove. I danas se smatra jednim od najvećih seks simbola svih vremena. Da bi bile što savršenije, žene danas nerijetko pribjegavaju raznim estetskim operacijama i hiruškim zahvatima. Širok je dijapazon zahtjeva, odnosno zbog čega pacijent se dolazi, ali najčešće tretirani organ kod žene je simbol ženstvenosti, materinstva, poželjnosti, atraktivnosti, pogađate, to je dojka. Sa svim svojim operacijama koje su moguće. Pronalazeći inspiraciju u raznim modnim magazinima i društvenim mrežama, žene se nerijetko odlučuju na promjenu izgleda preko noći. Svjesne ili ne, rizika koje takve promjene mogu sa sobom donijeti. Pacijent se traži jako puno brzo uljepšavanje. Što kažu, oni to zovu vikend uljepšavanje, mi to smatramo veoma ozbiljnom hirurgijom. Dakle, ubrizgavanje botoksa i filera je, vjerujte mi, na drugom mjestu. Popunjavanje različitih bora i peglanje različitih bora sa tim metodama uz mezoterapiju, PRP itd. Liposukcija, povećanje usana, estetska korekcija nosa, podizanje očnih kapaka te zatezanje trbušnih mišića su zahvati kojima se žene svakodnevno izlažu zarad boljeg i savršenog izgleda. U 70. i 80. godinama privlačnim su se nazivale žene izduljenog i pomalo atletskog tijela, dok je 90. vladao izgled koji su modni kritičari često upoređivali sa čapljama. Glavna predstavnica ovog razdoblja bila je manekenka Kate Moss. Dr. Karabeg ističe da mu pacijentice nerijetko donose fotografije poznatih javnih ličnosti, te poredeći se sa njima iskazuju nezadovoljstvo svojim izgledom. S naših prostora jako često donesu sliku Emine Jahović, a sa recimo svjetskih razmjera često donesu sliku nosa Anđeline Jolie. To je istina, ali opet kažem, ako se uklapa u koncepciju njenog lica, a ne i šire, ne samo lica, nego i visine, ako i ramena, i građe, tijela se i građe. Nedugo nakon estetskog zahvata, samopouzdanje žene naglo raste, jer je konačno postigla izgled kakav je željela. Ono što se danas razumije, što su potvrdila istraživanja, jeste da u stvari slika koju mi imamo o sebi je nešto na što mi definitivno danas možemo utjecati. Estetska hirurgija u tome ljudima može pomoći. Ovisno od toga kakvu sliku neko ima o sebi i koji je u stvari razlog i cilj zbog čega se osoba odlučuje na takvu jednu proceduru. Naravno, estetska hirurgija nosi sa sobom određene rizike i određene pretpostavke koje se moraju uzeti u razmatranje. Međutim, suštinski, ukoliko osoba postavi sebi realističan cilj oko toga kako želi kasnije da izgleda, istraživanja su pokazala da zaista te osobe onda imaju napređenu sliku o sebi i da doživljavaju sebe kvalitetnije u interpersonalnim odnosima. Od 2010. godine na ovamo obline opet dobivaju na važnosti, a najbolja predstavnica ovog pokreta je reality zvijezda Kim Kardashian. No ne treba zaboraviti da je bitno biti zadovoljan sobom onakvim kakvim jeste, jer kako stara izreka kaže, ljepota dolazi iznutra.